Akademska četvrt. Lijepi pozdrav, dragi slušatelji Unidu radija, ali i lijepi pozdrav i svima vama, dragi gledatelji. Dobrodošli u još jednu akademsku četvrt. Naša današnja gošća je doktorica znanosti Mara Marić, predstojnica Zavoda za mediteranske kulture. Dobar vam dan i dobro nam došli. Hvala i hvala što ste me pozvali. Zavod za mediteranske kulture, možemo reći, u narodu je još uvijek dobro poznat kao južne kulture, one naše gradske. Ovo je dobra prilika približiti svima čime se vi to sve bavite, pa evo zato je to i prvo pitanje, čime se bavi Zavod za mediteranske kulture? Hvala. Dakle, današnji Zavod za mediteranske kulture je sljednik nekadašnje stanice za južne kulture, dakle jedna institucija koja zaista ima respektabilnu povijest. Ona je osnovana 45. godine u 20. stoljeću, a onda je negdje 60. pripojen i rasadnik u Čibači koji je osnovan 911. Dakle, kao jedan od najstarijih rasadnika uopće na ovoj obali Jadrana, tako da možemo reći da imamo zapravo preko 100 godina dugu tradiciju. Jel? Glavna djelatnost zavoda, dakle od tih osnutaka, možemo reći od rasadnika u Čibači pa do danas, je proizvodnja sadnog materijala. I to zapravo on je krenuo kao rasadnik sa proizvodnjom podloga američke loze nakon što se dogodila ona velika pošast početkom stoljeća, tako da nakon toga se krenulo sa proizvodnjom ostalog mediteranskog bilja i evo to je nekakav kontinuum koji smo mi nastavili do danas, gdje imamo preko 150 različitih vrsta i sorata od, dakle, autohtonog mediteranskog voća, ukrasnog bilja, sadnica svih mogućih, dakle, ukrasnih. I evo, to je na neki način bila glavna djelatnost zavoda. Ona je svoje nekako najpropulzivnije razdoblje doživjela u 80. godinama, jel, kad su imali jako velike posjede i kad je na neki način ta planska poljoprivreda utjecala na to da je na neki način stanica imala pomalo i monopol ovdje, znači nije bilo uvoza. Tako da nakon 90-ih, nakon te transformacije tržišta sa uvozom, sa rušenjem cijena i tako dalje i sve što nosi, dakle, drugačije društveno uređenje, se počela događati transformacija stanice, jel? Mi smo imali s jedne strane veliku sreću što su utemeljitelji stanice zapravo bardovi naše struke, jeli, to je pokojni Frano Tabajin i Pavle Bakarić, kojem dugujemo uopće što postojimo. Na neki način su trasirali put zavoda kojim i mi na neki način danas, da tako kažem, plovimo. Kad je zavod pristupio sveučilištu 2011. godine, našli smo se na neki način pred jednim izazovom da osim bavljenja tom osnovnom djelatnošću, to je proizvodnja sadnog materijala, da se preorijentiramo, odnosno na neki način se ponovno počnemo baviti i stručnom pa i znanstvenom djelatnošću. I na neki način se dogodila, dakle, u jednom periodu je erozija kadra i svega skupa, tako da smo mi danas, evo, se dogodilo stvarno da smo imali veliki izazov u tome da ponovo pokušamo malo podebljati i tu kadrovsku strukturu i dovesti mlade ljude i da se osim sa proizvodnjom sadnog materijala što više bavimo i projektima i nečim što je sukladno u biti djelatnošću sveučilišta, budući da smo mi jedna od jednakovrijednih sastavnica sveučilišta u Dubrovniku. Jel? Tako da evo, ja mogu reći stvarno sa velikim zadovoljstvom, zahvaljujući svim djelatnicima zavoda, dakle od onih rasadničara do inženjera, da mi danas da smo zadržali taj nekakav opseg proizvodnje. Dakle, naša se proizvodnja sad preselila u Čibaču jer se u staklenicima koje smo imali u Lapadu gradi studentski dom. Tako da, ali evo, moram priznati da smo to malo izreklamirali u Dubrovačkome, da su nam se vratili kupci i ne možemo se žaliti. Evo, ja vjerujem da će to i ostati jer ljudi prepoznaju da ono što se kod nas proizvede na tradicionalan način, dakle bez forsiranja uzgoja, nešto što nije uvezeno iz Nizozemske ili ne znam gdje, da to ima svoju vrijednost i put do kupca. I vjerujem da će tako ostati i da ćemo evo uspjeti i taj rasadničarski kadar kroz godine koje nam slijede nadoknađivati. Druga važna stvar i segment kojim sam jako ponosna, to je da smo uspjeli pokrenuti tu projektnu aktivnost. Dakle, mi danas u zadnjih 4 godine smo imali preko 10 projekata, stručnih i znanstvenih, što je respektabilan broj za jedan zavod koji ima svega 6 inženjera. Tako da evo, od projekata koji radimo, možda bi ovom prilikom spomenula najvažniji i najvrijedniji koji je na nacionalnoj razini vrijedan, a to je projekt podizanja bezvirusnih matičnih nasada agruma visokih kategorija.
Radi se, pokušat ću laički objasniti o tome da... To nam treba. Da, što jednostavnije. Dakle, radi se o tome da po uzoru na druge mediteranske zemlje, koje moram reći da su to napravile prije više desetljeća, mi tu malo kasnimo, da bismo izgradili posebne objekte, to su takozvani mrežarnici, u kojima se čuva bezvirusni matični materijal, dakle rekla bih gotovo sterilnim uvjetima. I onda ste vi matična institucija od koje dalje rasadničari kupuju pupove i to se razmnožava, dakle da imate kompletno čistu biljku. Danas u današnjem tom otvorenom tržištu prelaze bolesti, vidimo, dakle, ne samo s ljudi, nego i na životinje, biljke i tako dalje, i to nam je jako važno da imamo, i to je jedan projekt koji financira Ministarstvo poljoprivrede, dakle to je nacionalni projekt. Imamo suradnju u tom projektu sa Španjolskim institutom u Valenciji, VIA, koji je dakle, glavni institut u Europi koji se s time bavi. I evo, to nam je veliki izazov i vjerujem da ćemo u sljedećoj godini već imati neke konkretne rezultate, da će se vidjeti i ta izgradnja i šaljemo biljke na ozdravljivanje odavle. Evo, to je možda ovako najznačajnija. Imamo mi još projekata. Izgradnja studentskog doma bila je povod da se preselite u Čibaču, barem dio zavoda. U lokalnoj zajednici trebalo je vremena da se na to ljudi priviknu, ali dobro je čuti da se doista jesu privikli i da se kupci vraćaju. Kako je to vama kao djelatnicima zavoda prošlo? Pa mi smo se bojali toga kako će ići ta selidba i sve skupa. Ja moram evo i ovom prilikom se zahvaliti i upravi sveučilišta, pa i prije svega i djelatnicima zavoda koji su omogućili da se to, da tako kažem, bezbolno dogodi. Mi smo tamo, zahvaljujući sveučilištu i široj zajednici, zapravo obnovili prostore za proizvodnju koje smo imali. Preselili tamo, to izgleda jako lijepo, svi koji dođu zapravo onako ostanu iznenađeni da su ti staklenici. Mi tamo imamo, pazite, 3 staklenika, sve skupa pod proizvodnjom skoro 10.000 kvadrata, tako da se ljudi iznenade kad dođu da vide da je to puno. I evo, prošlo je bezbolno, ljudi dolaze, kupci nam se vraćaju. Zna se dogodi da neko ko se ne bavi tim poslom kaže pa vama je divno, vi ste među biljkama cijeli dan, međutim to je zaista jedan ovako zahtjevan posao koji zahtjeva puno truda, koji je, pa rekla bi čak i u ekstremnim uvjetima, jer naši radnici rade u staklenicima koji su preko ljeta iznad 40 stupnjeva, zim je, znamo, hladno, nije to lako, ima puno fizičkog posla, dakle za nekakvu ozbiljnu proizvodnju kojem evo mi stremimo, tako da evo i njima se zahvaljujem ovim putem. Kako ja razabirem, dio vašeg posla svakako je usmjeren na lokalnu zajednicu koja može doći kupiti, dobiti neke rasade ili slično, ili vas ta lokalna zajednica, ljudi koji ovdje u ovom području žive, prepoznaju i rado dolaze? Pa ja mislim da, evo moram priznati, imate li onaj limun, kupili smo u vas, uspjelo nam je, imate li ovu naranču, tako da ljudi nam se koji znaju vraćaju, mi svake godine radimo cjenike, evo to naša služba za izdavaštvo fino dekorira, pošaljemo svim našim nekakvim kupcima standardnim i evo, ide to. Kad kažemo mediteranske kulture, što to sve znači? Dijelom se to već i spomenuli, je li to jedan širok spektar kultura? Pa to su, dakle, sve mediteranske biljke koje su oplemenjene, koje se koriste, iako mi spontano bilje uzgajamo. Recimo jedne godine smo imali jedan veliki projekt kad je krenula ona manija sa smiljem, pa smo onda iz prirode zapravo sakupljali sjeme i proizveli velike količine toga i srećom i uspjeli prodati. Tako da to je jedan široki pojam, od kultiviranih biljaka, povrtnih, da. U principu sve ono što je ovdje kod nas udomaćeno, dakle ne samo autohtono, nego i ono što je godinama nekako udomaćeno, možete kod nas naći. Dakle, na taj se način i čuvaju neke vrste koje možda nisu i toliko česte da ne bi recimo izumrle ili slično. Da, evo, baš ste dobro pitanje postavili. Imamo još jedan veliki projekt u koji smo uključeni, isto tako od Ministarstva poljoprivrede, to je projekt očuvanja biljnih genetskih izvora, to je jedan zapravo europski projekt, a onda i svjetski, jer postoje baze u kojima se čuva upisuje taj biljni materijal koji je autohton, gdje se rade DNA analize. I evo, mi smo jedna od 7 institucija u Republici Hrvatskoj, dakle institucija koja je agronomskog profila, a ima tu znanstvenu komponentu, u kojoj se čuvaju autohtone vrste i sortiment, i u planu je dakle da mi na našem pokušalištu u Čibači imamo zapravo kolekciju svog
mediteranskog voćnog materijala, našeg autohtonog ovdje hrvatskog, zapravo je li da je to kao nekakva, ajmo reći, in situ gen banka, jel? Pa to je poprilična stvar. Pa ja vjerujem da je. I uz to sve što radite, recimo praktično, kombinirate to kao sastavnica sveučilišta sa stručnim i znanstvenim radom, eto i to ste rekli, je li vam to izazov kombinirati te dvije strane? Pa jest, izazov je i ja moram reći da mislim da u svim, to sam neki dan baš i na ovoj promociji o kojoj ćemo vjerojatno govoriti spomenula, mislim da sve inženjerske struke, ma čak ne i inženjerske, sve struke koje se bave znanošću, a koja može biti aplikativna, da one jednostavno da vi morate to kombinirati i provjeravati ono što ste teorijski zamislili, zapravo praktično provjeriti da li je to primjenjivo i tako dalje, i mislim da to jedno bez druga ne ide, pogotovo u ovako inženjerskim strukama, a i u vašoj, na primjer, jel? Spomenuli ste promociju o kojoj ćemo govoriti, dakle riječ je o zborniku radova posvećenom dubrovačkom krajobraznom arhitektu, doktoru znanosti Brunu Šišiću. Zbornik je predstavljen nedavno, dakle o kakvom je zborniku riječ, što on donosi? Pa evo, to je zbornik koji smo ovako netom, dakle nakon smrti pokojnog gospara Bruna osjećali kao nekakvu moralnu obavezu i potrebu, zadužuje ne samo struku i znanost nego i širu zajednicu odlučili napraviti. I to je zbornik u kojem su zapravo njegovi prijatelji, stručnjaci, kolege, pa evo i učenici, koji su na svoj način ili dio tekstova eseistički koji obrađuje zapravo nekakav njegov odnos koji su imali sa njima, i imamo zapravo vrlo kvalitetnih i znanstvenih tekstova koji obrađuju njegovu ostavštinu, jel? I tekstova koji su šire spektra iz područja urbanizma, arhitekture, povijest umjetnosti, ali dakle on orijentirano na grad Dubrovnik. Jeli? Dakle, naravno imamo jako puno stručnjaka koji se šire bave u Hrvatskom o tome, ali mi smo se htjeli nekako koncentrirati lokalno upravo na taj prostor u kojem je on djelovao, s time da moram reći da njegovi nekakvi, ono što mi baštinimo njegovi znanstvenih spoznaja, da to ima, ja bih rekla, europski domet. Dakle, to nije lokalnog dometa, nego evo europskog. On je bio osoba koja je, kao na fakultetu, rekla bih, kada imate profesora koji sa žarom nešto predaje, kad se zaljubite prvi put u struku koju radite, pa mislim da je on na puno nas djelovao na taj način da smo kroz njegovo strastveno i znalačko djelovanje u struci zavoljeli krajobraznu arhitekturu. Koliko je ljudi sudjelovalo u pripremi zbornika, tko je sve i o čemu pisao? Pa čujte, u pripremi je sigurno sudjelovalo preko 30 ljudi, ne bih htjela nekoga zaboraviti ovako sad na pamet, znači pored mene i izvršnih urednika, docentice Ines Hrdalo sa Agronomskog fakulteta u Zagrebu, kolege Ivana Viđana, povjesničara umjetnosti i arheologa iz Dubrovnika, dakle sudjelovale su službe naše, dakle za izdavaštvo i marketing sveučilišta u Dubrovniku, i naravno ovdje je interesantno jer je po prvi puta napravljena suradnja, dakle u suizdavaštvu Matice Hrvatske u Dubrovniku, Ogranak Dubrovnik i sveučilišta, jedna interesantna, mislim, dobra suradnja koja možda evo povodi za neke druge projekte. Jako je puno autora, raznoliki su, kažem, tekstovi. Evo, pozivam svih da pogledaju knjigu pa da se uvjere. Što očekujete da će taj zbornik donijeti možda nekim mladim i budućim istraživačima koji će se eto tako posredno susresti s likom i djelom profesora Šišića? Pa prije svega ono što mislim da nam uvijek, ne gledajući samo ovdje, da nam fali potvrda od toga da mi na ovim prostorima imamo kontinuitet, dakle da ne počinje nešto od nas samih. Dakle, da imamo ljude koji su zaista bardovi struke, koji su neke stvari donijeli, utvrdili i tako dalje, što je izvrsna polazišna točka za nadgradnju. Evo, to prije svega, da mislim da mladi stručnjak, znanstvenik koji dođe raditi u ovaj prostor, da je literatura koju je on napisao nulta nekakva točka od koje treba krenuti. Evo, tako u tom smislu je taj zbornik dobrodošao. Drugo, kažem, jednostavno smo smatrali da je potrebno odati počast čovjeku koji nas je zadužio. Na početku ste emisije bili govorili o tome kako u jednom trenutku povijesti, i to nedavne, Zavoda za mediteranske kulture, trebalo dovesti mlade ljude koji će raditi, biti zainteresirani za ovu struku. Je li ima mladih ljudi koje ovo doista zanima?
I to je izvrsno pitanje. Dakle, mi smo kroz ove 2 godine kroz naš zavod je prošlo 6 ljudi kroz onaj program stručnog osposobljavanja, dakle jednogodišnji bez zasnivanja radnog odnosa, i moram reći da smo teško dolazili do stručnjaka, ne zato što ljudi ne vole agronomiju, nego zato što vjerojatno ih se malo vraća u grad. Oni koji su to studirali imaju svoja obiteljska poljoprivredna gospodarstva i njih razvijaju, što je logično. A ovaj posao sveučilišni, znate sami, zahtjeva kompletno predanje tome. Tako da evo, neki su se doselili radi ljubavi, neke smo uspjeli vrbovati da ostanu. Uglavnom od tih 6 mladih ljudi 2 smo uspjeli zaposliti, 2 još, evo, vjerujem da ćemo uspjeti. I na neki način imamo stalnu suradnju sa i Osječkim fakultetom agronomskim i zagrebačkim, gdje nastojimo, evo, najbolje studente motivirati da nam se jave, da vidimo koje diplomske radove pišu, mi znamo koje teme su aktualne i tako dalje. I evo, voljeli bi da mladi ljudi iz Dubrovnika koji se odluče da im zavod bude nekakva stanica u koju će rado dolaziti, pa evo, možda se jednog dana i zaposliti, možda u budućnosti budemo mogli i nekakav stručni studij organizirati. I evo, to su nekakvi dugoročni planovi. Dobro je čuti ovako puno dobrih vijesti koje mi u emisijama ne možemo uvijek birati, ali kad nam gosti dođu s dobrim vijestima, to je onda sjajno. Puno vam hvala na današnjem razgovoru. Naravno. Da, ja samo sam još jednu stvar nisam zaboravila, nego nismo se dotakli. Ja bih još samo spomenula naš laboratorij certificirani, koji je certificiran za maslinovo ulje, vino i tlo, koji je, evo, lani dobio ugovor Hrvatskog centra za poljoprivredu, hranu i selo za provođenje svih analiza vina, gdje se vino nakon toga može puštati u promet, što je velika stvar. I evo, pozivam i naše vinare da dolaze čim više u naš laboratorij. Evo. Mogu li doći ovi koji nisu vinari, ali vole vino? Obavezno. Dobro, dobrih vijesti nikad nije zgore čuti još. Hvala vam puno na svim dobrim vijestima i na ovom razgovoru i nadam se da će biti prilike za još neki ovakav razgovor. Hvala vama. Hvala. Eto, poštovani slušatelji i poštovani gledatelji, bila je to naša današnja gošća, doktorica znanosti Mara Marić, predstojnica Zavoda za mediteranske kulture. Bila je ovo još jedna akademska četvrt. Pozdrav od cijele UNIDU ekipe i naravno taj pozdrav vam šaljemo do idućeg susreta koji će biti opet skoro.